Iz Prepustovca uputio se poglavnik prema Kašini. U Kašini je već sve na nogama. U svečanom ruhu narod dočekuje svoga državnog poglavara. Poglavnik govori svome narodu. Nedjelja je, narod ide u crkvu, a sa svojim narodom uputio se i poglavnik na službu Božju. Za vrijeme šetnje kroz Kašinu, poglavnik je posjetio i dom seljaka Stjepana Combaja, koji je visokog gosta gostoljubivo dočekao po starom hrvatskom običaju. Iz Kašine poglavnik se ponovno uputio prema selu Prepustovac. Ovaj puta posjetio je poglavnik u tom selu zgradu zadruge, gdje ga je jedan seljak srdačnim riječima pozdravio u ime svojih sumještana. U Sesvetama odali su i vatrogasci počast svom državnom poglavaru. I tu se skupilo cijelo mjesto kličući poglavniku. Spontano, na mnogo načina, dalo je toga dana selo Hrvatskog Prigorja žive dokaze da ono jest i zauvijek ostaje uz svoga poglavnika i svoju državu.